Za početak pozdravila bih našeg gosta, docenta sa katedre za kazneno pravo, Aleksandra Maršavelskog, koji će nam komentirati ovogodišnji bilten, odnosno istraživanje za proteklu godinu o fenomenima koje pratimo manje više od ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju sa manje više negativnim tendencijama, no o tome više profesor docent Aleksandar Maršavelski. Izvolite. Hvala lijepo. Evo, kada sam dobio ovu publikaciju u ruke koja nosi naslov Historijski revizionizam, govor mržnje i nasilje prema Srbima u 2020. godini, i kada sam ju čitao, najviše sam se prisjetio rada na jednom projektu Hrvatskog pravnog centra o zločinima iz mržnje, koje sam zajedno sa kolegicom Ivanom Meterović prezentirao na Odboru za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Hrvatskog sabora prošle godine. I profesor Pupovac, koji predsjedava tim odborom, će se vjerojatno sjetiti te diskusije. Sjećam se da mi je postavio pitanje, recimo, kada imamo grafit na kojem piše najprije mamiću lopove, pa mamiću cigane, pa mamiću Srbine. Inače, ti grafiti se pojavljuju i u ovoj publikaciji. Kako sad to pravno riješiti, je li to zločin iz mržnje? I zapravo sam bio zatečen tim pitanjem, jer je doista kompleksna problematika, s obzirom da vidimo baš na tom primjeru kako se taj govor mržnje suptilno na neki način banalizira. Znači da se oni ostaju najčešće neotkriveni. Inače, jedan od problema koji se javlja i upravo ti primjeri iz ove publikacije pokazuju da se nedostaje neadekvatan je pravni okvir u razgraničavanju prekršaja i kaznenih djela. Često vidimo vrlo slične situacije koje se nekada kazneno, nekad prekršajno gone i s posve različitim ishodom. U kaznenom postupku najčešće imamo uvjetne osude, a recimo prekršajno novčane kazne. I metodološki se zapravo prikupljaju ti podaci na način da se građani sami prijavljuju te situacije, i osim toga je provedeno istraživanje, dakle iz medija su izvučeni podaci, i to je svakako pohvalno da na jednom mjestu imamo primjere baš iz prakse, iz stvarne slučajeve takvih slučajeva koji su počinjeni prema najčešće napadanoj nacionalnoj manjini u Hrvatskoj, kada govorimo o zločinima iz mržnje i govoru mržnje. Zakonodavnog okvira, on djelomično postoji i odredbama o prekršajnom zakonu i zakonu o prekršajima i odredbama kaznenog zakona. Problem sa tim odredbama je što se one ponekad nesustavno i neujednačeno primjenjuju. To je poseban problem, kao što je kolega Maršavelski govorio, ovdje, a to je neujednačena sudska praksa, da jedan sud osuđuje izvikivanje za dom spremni, a drugi sud oslobađa. I to oslobađa s razlozima, kao što ovdje u ovom bitenu možete navesti, da je Thompsonovo izvikivanje za dom spremni na početku pjesme Čavoglava bilo izvikivano tokom Domovinskog rata, i da je to zapravo mobiliziralo ljude i ohrabrivalo tokom ratnih aktivnosti, i da se to ne može izjednačavati sa povikom iz vremena totalitarnog režima. To objašnjenje, bez ikakve dodatne argumentacije, je naprosto davanje legitimacije i normalizacije takvih pozdrava, koji ne bi smjeli imati nigdje, osim u posebnim prilikama muzejske prirode, osim u posebnim prirodima filmske, kazališne ili neke druge
prilike, ali ne u nečemu što ima izrazito javni karakter, izrazito mobilizacijski karakter prema mladima i unutar mlade populacije i što zapravo nediferencirano održava vezu između rata i ratnih aktivnosti 90-ih i ratnih stradanja 90-ih i rata od 41. do 45. Drugi problem je sa kaznenim zakonom, gdje članak 325 koji predviđa sankcije za vrijeđanje žrtava, genocida, holokausta i po međunarodnom pravu odgovornih osoba za počinjene teške zločine za koje se zapriječuje kazna temeljem međunarodnog humanitarnog prava, to osim odredbe da će se kazniti do 3 godine zatvora, nema nikakve druge posebne specifikacije. Dobar dan svima. Pa dolazi su u velikoj mjeri, kako se načito i prije što je bilo krenuo još, kao novine, ja se sprečavam malo ovako malo, što bi se rekao da se bolje razumije. Samo izvoli. Nalazi su u velikoj mjeri slični, usporedivi sa nalazima iz prijašnjih godina. To je zapravo jedan gotovo pa standardan, uobičajen katalog pojava iz godine u godinu, koje su u velikoj mjeri, ako ćemo pravo ili u nekoj mjeri, postojala i prije nego što je Srpsko narodno vijeće počelo objavljivati i tako je bilten na ovu temu. Pitanje oko položaja Srba kao i rečeno nekog mjerila ili lakmusa. Da, odgovor je da i tako će i biti sigurno još neko vrijeme, ako ni zbog čega drugoga, zbog logike brojke, dakle, srpske zajednice u Hrvatskoj kao najveće manjinske zajednice u smislu etničkih zajednica. Međutim, ovo što je profesor Pupovac ovdje govorio, to se doista prijedeva i može se vidjeti na nizu drugih zajednica, manjina, od drugih etničkih manjina, od seksualnih manjina, do, ako hoćete, do toga da navijačke skupine koje su inače, ili klubovi, čije su navijačke skupine ponekad izrazito šovinističke nastrojene prema Srbima, također mogu biti žrtve tog i takvog govora, a kao što znamo i kao što imamo zabilježeno i u ovogodišnjem izvještaju, čak recimo i policajci. Dakle, to se širi ovako prilično u krugovima u cijelom društvu. Što se tiče samog izvještaja, on ima, kao što je profesor Maršavelski, hvala. Kazao ima, dakle, ta 4 dijela. Prvi dio se odnosi na fizičke napade, verbalna prijetnja, uništavanje imovine, onemogućavanje uživanja u imovini. Toga je lani bilo manje nego preklani. Nije bilo događaja koji je onoliko odjeknuo negativno u javnosti kao što je bilo uzdanje 2019. kada je napadnuta skupina Srba u Uzdolju za vrijeme gledanja nogometne utakmice između Crvene zvezde i Young Boysa. Moguće je da je razlog za to i korona, ali korona se odrazila i na ovaj izvještaj, da ne bi bilo zabune. Odrazila se i na taj način što je bilo šovinizma navijačkog, kako na stadionima, tako i izvan stadiona. Podsjetio bih samo na slučaj sa onim transparentom kojeg su Bad Bull Boysi izvisili u Kustoši i kojeg ne želimo citirati. To se sigurno odrazilo, naprosto utakmice su igrane, jedno vrijeme su sportska natjecanja bila suspendirana, pa su utakmice igrane ili pred veoma malim brojem gledatelja ili bez gledatelja. Što se tiče fizičkih napada, nadležna državna tijela pojedinim slučajevima još uvijek sporo i neodgovarajuće reagiraju i to je slučaj bio i u takvom slučaju zabilježen je u slučaju dakle, uništavanja sva 44 bajama ili badama, kako kome drago, 69-godišnje Mire Gagić iz Biljana Gornjih, a dakle njoj su, kao što je bilo rečeno, to je možda slučaj koji se podgošću i psihopatologijom doista ističe u prošloj godini, njoj su potpuno uništena sva 44 stabla velikom količinom veoma jakog pesticida i kiselina.